idemo naravno prvo odmah čuti riječ izbornika. Izborniče, evo, 100% učinak Hrvatske je zadržan. Čime ste zadovoljni, a čime ne danas? Pa zadovoljan smo, mi smo odmorili glavne igrače. Ovi koji su manje igrali danas su dobro odigrali, pobjedili smo. Dakle, osnovni zadatak na današnjoj utakmici je ispunjen. Ovi igrači, kažem, mlađi, kojima trebaju takve utakmice, imali su priliku igrati, nadmetati se. Može se reći da smo cijelu utakmicu držali pod kontrolom, jedino što smo u određenom trenutku imali pad, nepotreban. To uvijek se može ispraviti jer obrana je ključna naravno, ali napad ne smije biti rastrošan, znači da gubi lopte nepotrebno. Tako da opet ipak mogu zaključiti da smo odigrali ono koliko je trebalo i pokazali su se dečki, neki su baš se istakli danas. Prema tome mogu biti zadovoljan, odmorili smo ove ključne igrače, dakle više igraju. Svi su važni u timu i ovi koji su danas igrali isto dobili su šansu zato što oni isto u određenom trenutku mogu pomoći i mogu bitno utjecati na rezultat. Prema tome, kažem, ono što smo htjeli smo postigli i mogu biti zadovoljan. Da, iako je bilo određenih problema koje ste sad sami spomenuli, odlučili ste zapravo ne dizati nikog s klupe, odlučili ste vjerovati igračima koji su na terenu. Koliko je to važno za njihovo samopouzdanje uoči još važnih utakmica koje Hrvatsku tek čekaju? Pa je, važno je. Oni su preuzeli tu odgovornost da utakmicu odigraju do kraja. Dakle, danas smo čak probali obranu 6-0 koju nismo do sada puno igrali, odnosno igrali smo najviše uglavnom 5-1. Dakle, pokušali smo malo i mijenjati da osposobimo igrače za tu plitku obranu, a to su igrači koji će tu sigurno u tome sudjelovati. Prema tome, kažem, uz sve možda u određenom trenutku nedostatke, ali opet, kažem, kad se sve uzme u obzir 22-21, spustili smo protivnika na 21 gol. Mislim da smo odigrali dobro, borbeno i publika je zadovoljna i mi čekamo Španjolsku, to nam je utakmica važna. Dakle, za 2 dana opet ćemo nastupiti kompletni i mislim da ćemo onda pokušati taj niz nastaviti. Vidjeli smo danas i dobar učinak Mateja Ašanina, 9 obrana i njega ste čekali, evo dočekali ste ga. Pa upravo što sam htio, dogodilo se da Ašanin je živno, da je dobio više samopouzdanja. Također danas smo vidjeli posebno u prvom poluvremenu raspucanog i Mamića, tako da i u obrani jako dobro se danas snašao i Brozović. Marić je igrao duže. Prema tome pokušali smo razigrati one igrače koji do sada manje igraju, da i oni uđu u taj natjecateljski ritam i da mogu poslije i pomoći timu. Već ste spomenuli, čeka nas Španjolska u izravnoj borbi za to prvo mjesto i Hrvatska će tu morati pobijediti kako bi osigurala to prvo mjesto. Da, ali nismo pod pritiskom. Mi želimo to, želimo nastaviti naš niz, ali mislim da moramo razmišljati o našoj igri. Jer ona je bitna, jer kvalitetna igra donosi i dobar rezultat. Prema tome, mi sa Španjolskom moramo ih dobro analizirati, a već smo na tome i radimo. Pokušat ćemo dati sve od sebe da idemo iz Beča kao pobjednici. To je bila zaista jedan dobar niz i dobra uvertira za polufinale. Polufinale je blizu, izborniče, znam da pratite stanje u drugoj skupini. Koga priželjkujete? Ne bi to sad o tome razmišljao jer još ni tamo nije čista situacija. Može biti iznenađenja, prema tome treba biti strpljiv, ali naravno za to vrijeme trebamo se i psihički i psihološki spremiti za ono što nas očekuje. Za kraj još ću vas pitati, s obzirom da je Mamić tu nakon utakmice s Austrijom, rekli ste mi da od njega očekujete više jer on može dati više. Jeste li sad konačno zadovoljni s njim u potpunosti? Evo, može vas i on čuti. Pa ja mislim da Marko je potencijal veliki, da može još više. Prema tome i toga svjestan i ne dvojim da i on će, i kao što već daje, obol našoj reprezentaciji i on je vrlo bitan isto igrač u našoj reprezentaciji. Izborniče, hvala vam lijepa, sretno u pripremi utakmice protiv Španjolske.